U politici postoje dvije metode koje predstavljaju dvije devize. Franger not flektar i flektar not franger. Odnosno, skršit ćeš me, ali me nećeš saviti i savit ćeš me, ali me nećeš skršiti. Vođeni ovom mišlju koju je izjavio Frano Supilo, poznati hrvatski novinar, političar i publicist, svi se zajedno moramo boriti. Boriti za nas mlade, za našu budućnost i budućnost koja je pred nama. Dopustite mi da vas u ime mladih HDSSB-a srdačno pozdravim na ovom veličanstvenom skupu koji još jedanput odašilje poruku kako je HDSSB najjača regionalna opcija, ali i respektabilna nacionalna. Ovih dana, kada šetam gradom, primjećujem kako dosta ljudi, i to mladih ljudi, ide prema našem autobusnom kolodvoru. Stanem i razmislim, idu li oni svi turistički? I onda zapravo shvatim da su to mladi koji svakodnevno napuštaju naš grad i našu Slavoniju i Baranju, odlazeći trbuhom za kruhom van granica lijepe naše. To je ono što me najviše žalosti i to moramo svi skupa mijenjati. Svi se okupiti i taj problem za koji smatram da je u ovom trenutku najveći u Republici Hrvatskoj pokušati riješiti. Smatram da smo mi mladi baš taj ključ uspjeha koji može ove probleme riješiti. Veliki broj mladih okupljen oko HDSSB-a govori nam da je naša politika ispravna. Stoga se moramo boriti za naš temeljni cilj, a to je bogata, razvijena i sretna Slavonija i Baranja, a samim time i Republika Hrvatska. Svjedoci smo kako se vladajuća koalicija SDP-a i HNS-a odnosi prema nama mladima. Ne moram vam puno pričati što nam sve ukidaju i kako se maćehinski ponašaju, ali ovu zadnju odluku moram svakako spomenuti. Ukinuta je mjera zapošljavanja mladih za 1600 kuna. To je bio barem trenutni spas i preživljavanje nekolicine mladih, ali i oni to ukidaju bez milosti, bez ideje za ostanak mladih u lijepoj našoj. Isto tako, tužno je vidjeti kako su i mladi, kao jedna od najosjetljivijih društvenih grupa u Republici Hrvatskoj, nezainteresirani za uključivanje u društveno-politički život, što još više doprinosi teškoj situaciji mladih. Mladi nisu dovoljno zastupljeni u društvenim sferama, glas mladih se ne čuje dovoljno. Razlog tome je i što imaju negativan stav već prema samoj riječi politika, koja kod mladih ljudi uzrokuje nepovjerenje. Nepovjerenje za koje su krivi oni koji su Hrvatsku doveli do stanja u kojem se danas nalazi. Ali zašto je važno da se mladi uključe u društveno-politički život? Važno je jer time direktno sudjelujemo u procesima donošenja odluka koje se tiču upravo nas mladih. Tko bolje od nas sami zna koje su naše potrebe? Tko će se boriti za nas ako ne mi sami? Mi u Slavoniji i Baranji imamo sreću što imamo svoju stranku koja daje prostor i šansu nama mladima, a to je HDSSB. Spoj mladosti i iskustva koji krasi našu stranku formula je uspjeha. Kao predsjednik mladih HDSSB-a mogu biti ponosan na naše vodstvo koje nam daje potporu u svim našim idejama i programima za mlade, a najbolji primjer kako mladima se daje prostor i šansa su mnogobrojni vijećnici, načelnici, gradonačelnici i naš dožupan iz naših redova. Na kraju želim naglasiti što mladi danas žele. Besplatno školovanje, posao, rješavanje stambenog pitanja i u konačnici normalan i dostojanstven život u svom gradu i svojoj regiji. Za ostvarivanje spomenutog moramo se svi zajedno boriti i ustrajati u našim idejama, jer kako sam malo prije rekao, tko će se boriti za nas ako ne mi sami? Hvala.